mi koji moji ovdje imamo jedno dubano čitanje za cilj peti mjesec, ovo može otići bilo kojim smjerom tako da će se ovdje fokusirati na taj neki bitan flow, kako će nas ovo sve voditi kroz to, neću niti malo manipulirati sa elementima ovih karata, svakako ovdje će se použiti karta, ona će mi naglasiti vašu glavnu vibru i ovo je između osobe A i osobe B tako da ćemo znati malo detaljnije sa čije strane dolazi koja energija ajmo vidjeti. Dobro, idemo sa dvicom mačeva na opako zajedno sa devetkom mačeva. Čudno. Ok, znači u tim odnosima ima ovdje tu neku vibru e, neslaganja. Moglo bi se reći kao da dvoje ljudi imaju neke raspravice ili jednostavno imaju malo diskonekciju što se tiče njihovih komunikacija i nešto, nešto mi tu ne igra najbolje što se tiče pogotovo mentalnog stanja između ovih dvoje ljudi. Imamo i devet mačeva i ona predstavlja zabrinutost. Govori mi o paranoji, govori mi o tim nekim strahovima radi nečega. Isto tako može i prestadat obsesivne misli na negativan način. Ali, Znači, ovdje imamo sa lijeve strane osobu A pod dvicom štapova, sa desne strane imamo osobu B pod caricom. Od cijelo čitanja siće četvorka pentakli i ona ovdje u tom cijelom opisu zapravo govori da se ovdje nešto dešava oko posesivnosti, oko ljubomore, ili se neko počinje previše ulagati recimo u financijska sredstva, u svoj posao, ili možda nekako kao da... Više radi neko sam na sebi nego na drugoj osobi Više nego šta je ikad bilo Tako da ovo je kao ta neka promjena I moguće da i čak to izaziva zapravo tu ljubomoru Tako da, da ta glavna vibra ovdje itekako se poklapa sa tom devetkom mačeva koja je zabrinuta Dobro, ajmo vidjeti dalje Osoba A dvica štapova Ovdje kao da osoba A čeka... Na što, čeka nekakav korak od osobe B prema njoj. Isto tako može i predstavljati zapravo za druge pojedince da se ovdje radi o odnosu koji je poprilično skoro možda čak i je kao srodne duše ili neki dugoročni partneri za neke pojedince ovo isto tako i može predstavljati recimo neku osobu sa kojom još nemate izraženo legitimno kao ok mi smo u odnosu ali onda osoba a kao da to čeka kao da čeka taj napredak da se tako nešto desi sa osobom b osoba b na je ovdje pod caricom i hm. Ovo mi govori da je moguće da ova osoba počinje malo više raditi na svojim plodovima, na svojim resursima, na svom postu, sama na sebi, isto tako na svojoj ljepoti. Ona definitivno ovdje nešto želi manifestirati. Da li je to onda opis te četvorke pentakli između njih dvoje di se zbog takvih scena, zbog takih promjena i fokusa dešava ta neka ljubomora i posesija? Pogledajmo, osoba A na ode dolazi sa jedinicom kapova naopako, osjeća se poprilično nevoljeno od osobe B, kao da joj uopće ne daje nikakve fokuse, kao da joj uopće ne daje nikakvu emociju. Ne pokazuje to našto. Trica mačeva naopako mi govori da se osoba A osjeća odvojeno, diskonektano od osobe B. Opet imamo tu neku promjenicu. Osoba B. Odena je pod hierofantom, hierofant stvarno može predstavljati bilo šta, ovo je generalna energija, generalno čitanje, ali ja ću naglasiti šta bi to otprilike sve moglo biti. Znači, ili se ulaže u posao, ili se ulaže u svoju obitelj, ili se ulaže u nešto svoje, u nešto tradicionalno, nešto od čini, nešto po sistemu, sistem za nju može predstavljati bilo šta, ali princeza štopova, ona kao da ima neke... akcijske planove. Ti akcijski planovi mogu byť nešto poput prikazivanja se ili nekih promjena u svojom izgledu ili čak i kao nekakvo druženje se malo pojačanie. Princeza Štapova ona je raspršena, moglo by sa reći da je pinkicu neodgovornija, malo je onako kao malo dite i ovo čak i može naglašavati zapravo taj hierofant brak ili vezu gdje se ona ponaša tako možemo isto tako vidjeti jedinicu pentakli između hierofanta i jedinice kapova Naopako, jedinica pentakli mi priča o tome da se ne doprinosi, ne daje se taj fokus, ne daje se to vrijeme, ne daje se ta emocija, taj materijal osobi A. Pogledajmo, naopako je izlazi na ovdje sa ove strane osobe B prema osobi A koja ne može uvatit taj pentakl, nema šta uvatit. Hm. šta je ovo? Sedmica mačeva ovdje na sredini između ove trice mačeva i princeze štapova. Pari mi se kao da osoba A smatra da joj se nešto dešava iza leđa, da osoba B ode nešto krije, pogotovo sa ovim svojim nekim novim ponašanjem, da ta i nešto, da li je to istina ili fantazija, jer ovdje smo vidjeli tu devetku mačeva. Dovetka Mačeva, ona ima paranoju, ona ima strah, ali da li je taj strah i ta paranoja realnost? To je upitno. Tako da, sedmica Mačeva, ona ne mora biti ovdje nužno stvarno neki problem. Može biti jednostavno mušica osobe A koja je triggerana ponašanjem osobe B. Isto tako smo i vidjeli tu dvicu mačeva naopako, ti kao da imaju manjak komunikacije, manjak te zlatne sredine na koje bi se tribali pronaći. I, I onda opet vidimo tu energiju di recimo neko pomisli ok, ova osoba manje priča sa mnom i onda ona priča sa nekim drugim. I ova osoba se druži manje sa mnom i onda se više druži s nekim drugim. I zato ta sedmica mačeva ode naglašava tu tajanstvenost. Svakako, četvorka pentakli je ovdje stvarno izražena, vidimo je u ton fokusu cilog čitanja, siće nam cilo ovo, joj, da, četvorka pentakli ljubomora, posesija, itd., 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 itd. sve ono što je, ono, kao da želimo držati kontrolu nad nečim, nasilu, trudimo se za to, Hmm, dobro, ću se ovdje povući sljedeće karte, vidit ćemo te bitne korake. Moram reći da osoba B je vrlo moguće da izgleda predivno u zadnje doba. Da nešto radi oko svog izgleda, nešto imamo ovdje... Neku energiju u njoj svježiju i osobi A to m, nije baš to drago. Malo je nesigurnija ovdje. Možda osoba B malo počinje triggerat svoj ego. Kao A vidi me sad ja imam promjenu na sebi, pogledaj me kako sam ivan ili divna i onda malo više se ulaže te fokuse u sebe. Ne ulaže u osobu A. Toliko. Hmm. Ok. Četvorka kapova zajedno sa desetkom štapova. Desetka štapova naopako na ovdje daje feeling pretrpanosti. Znači, toliko je ovo sve pretrpano da više ne znamo kako se nosi sa tim. Kao da nas sve ispada iz ruku. I možda je i takav feeling u tom odnosu kao da neko izlijeće iz ruku, nekome taj feeling ode očito je i ja bih rekao da se to tiče za osobu A. Četvorka kapova je na čekanju. Četvorka kapova mašta, fantazira, očekuje nešto, nestrpljiva je i nada se nečemu. Ona ima tri kapa ispod nogu. To predstavlja recimo neke njene zanimacije, stvari koje ona može činit, radit na nečemu, možda raditi sama na sebi. Ali ona to ne radi. Ona sidi i ode stagnira, čeka, očekuje nešto, nada se ton jednom kapu, taj kap da se ovdje priokrene. Pogledajmo, znači mi taj čak kap imamo i ovdje prikazan sa tom jedinicom. Jedinica naopako. Nada se tome da će to okrenuti prema gore, da će se ovo sve konekta, da će se osoba B otvoriti sa tom emocijom i sa tim svojim vremenom i fokusom prema osobi A. To je ta nada, ali to je taj prvi korak u kojem se ovdje neko očito nalazi. Ja da je to osoba A. Bedic o Štapova nám príča o kompetitivnosti. Znači, možda se ode neko ima, možda neko ima feeling da se kao natieče, ili da se mora natiecať sa drugim okolnostima ili drugim ljudima zbog ove osobe B, Znači ako osoba B u nešto drugo stavlja fokuse ili negdje drugdje nešto, nešto čini ili možda samo na sebe, kao da osoba A ima finik, a ja se mora sad natjeca sa tim, ja sad nešto tu moram. Isto tako za druge pojedince on može predstavljati neki konflikt, kao da bi se možda mogao otvoriti taj dijalog oko tih pričica, raspravica, on. He, naopako. đalica naopako je ovdje zapravo dosta pozitivan korak koji se dešao. Jer Đavlica, ona kad je prema gore, ona zapravo predstavlja samodno, predstavlja ograničenost, obsesiju, toksičnost, nije dobro, rogovi rastu na glavi. Ali kad je ona naopako, ona zapravo kao da izlazi sa tog dna, kao da se ovdje nešto, te neke tenzije ili ta ograničenja se ispuštaju. Ovo se malo počinje otvarati. I to vidimo odmah nakon te petice štapova, gdje je očito da se neki konflikt kasnije dešava u tim koracima i možda baš u tom konfliktu, u, tom, u toj raspravi, se ovdje napokon dolazi do nekog rješenja, do nekog zaključka koji je mislim nešto što je bolje nego ništa. Znači definitivno ide boljim smjerom. Ovo nije ulica prema gore. I onda zadnja, jel, a imamo pravdu na kraju toga. Pravda nam predstavlja odgovornost, govori nam o balansu, o pravednosti, o ajmo ispoštovat situaciju, ajmo ispoštovat osobu. Ali ovo mi dolazi sa strane osobe B. I kao da bi osoba B mogla kao primijetiti svoju grešku, i stvarno se posveti malo više ovoj osobi a dati joj ode nešto dati joj ode ono šta ode očekuje osoba a ovu emociju te materijale da joj se otvori malo više da se unese u nju hm. da da neće se ovih dvoje razići tek tako ne. e sad, ja ću povući zadnje karte Četvorka pa naopako zajedno sa zvizdom. Moglo bi se reći da se ovdje radi o zajednicama, o društvu, o prijateljima, o obitelji, tako dalje, tako dalje, tako dalje. Ali imam dojam kao da se Ode nešto ispušta u smislu ako se recimo ova osoba previše ulagala u svoje prijatelje ili u svoj posao i tako dalje tako dalje da ti neki konflikti bi se ovdje mogli čak i napokon riješiti ta disharmonija i nepovezanost pogotovo što se tiče svih tih prioriteta nešto bi se ovdje moglo podesiti sa tim balansom imali smo onu kartu pravde i karta zvizde ona daje preporođaje je nam obnovu u odnosu, je nam obnovu u tim emocijama i povezanost, najviše povezanost, konekciju, primjećenost. Zvizda se uvijek primjećuje. I isto tako, ukratko bi jednostavno tijela reći kao da će se osobi A želja ostvariti sa osobom B. Da sad na koje god da ste vi ode strani svako ima svoju priču ali šta se tiče tih generalnih energija meni se pari da to ide tim smjerom povezanost tako da, Biko i moji predivni, ja se nadam da se osvidilo, meni ovo vrh, naravno ako volite Astro Tarot volite moj način rada, komentno se preplatite na ovaj kanal da ne bi propustili bilo koji iz sljedećih videa za ovaj znak po znakadni mjesec. Želim vam sve najbolje, samo jako sam hrabro, vidimo se.